U današnjoj temi ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima pravilnog uzimanja sode bikarbone. Na kraju emisije ću vam reći ono čega se morate itekako paziti, koje su nam prave dnevne doze koje ne smijemo prebacivati i postoji prilično veliki broj opasnosti redovitog konzumiranja sode bikarbone specijalno za određeni broj osoba. To ćemo sve govoriti u drugom dijelu emisije. Kada razmišljamo o samoj sodi bikarboni, svima vama je to itekako poznati dio svakodnevnog kućanstva. Vi sodu bikarbonu možete koristiti recimo čak u sredstvima za čišćenje, možete ga koristiti oralno, što ću vam danas najbitnije pričati, isto tako možete konzumirati na koži, imate izuzetno veliki broj načina konzumiranja same sode bikarbone. Ona je zapravo nešto što se naziva natrijev bikarbonat i u svom sastavu ima prilično veliku količinu soli. O to morate mi voditi računa, itekako bitno, to ćemo kasnije reći koje su nuspojave prekomjernog konzumiranja soli recimo u sodi bikarbona. Isto tako morate mi voditi računa da soda bikarbona ima te svoje zdravstvene blagodati, da je prije svega svome, ajmo tako reći, razini kiselosti ili bi još prije rekli razini nečega što se naziva alkalni dio same sode bikarbona. Jer soda bikarbona na nekoj skali kiselosti na razini 9, što je alkalna, što konkretno znači da u našem organizmu kad je uzimamo, onu povećanu razinu kiselosti počinje smanjivati i od otuda dobijamo prilično veliki broj zdravstvenih blagodati. Soda bikarbona kao takva djeluje antifugalno, a djeluje antibakterijski, djeluje, rekli smo, i protiv gljivica i slično, ima prilično veliki broj primjena. Na prvom mjestu ćemo reći da soda bikarbona, ako se koristi u umjerenim količinama, može privremeno smanjiti onu situaciju sa vašom žgaravicom, gastritisom i slično, što u velikom broju osoba itekako redovito koristi. Ono što morate voditi računa o tome, ona se smije koristiti za želučane tegobe u kratkom vremenskom periodu, recimo od 1 do 2, ne više, i ne smijete mi prebacivati pola male žličice otopljenu recimo 200 ml vode. I onda vi kad otopite takvu otopinu sa vodom i sodom bikarbonom, popijete kad imate žgaravicu, gastritis, i tu sebi možete pomoći. Ali samo iz perspektive ako imate povišenu razinu želučane kiseline. U puno većim omjerima ćete imati nisku razinu želučane kiseline, pa nam onda iz ove perspektive ne želimo konzumirati. Ukoliko imate visoku razinu želučane kiseline, umjereno korištenje sode bikarbona vam može pomoći. Kada koristite sodu bikarbonu, može smanjiti umor i bolove u mišićima. Prema znanstvenim istraživanjima, soda bikarbone može pozitivno utjecati na sportske performanse. Također može biti dobar za trajna razdoblja napornog treninga i produljenih fizičkih aktivnosti koji uključuju svakodnevne aktivnosti. Tijelo proizvodi mliječnu kiselinu tijekom tjelesne aktivnosti, a povećavajući razinu kiselosti unutar krvnih žila i samih mišića. I upravo iz te perspektive rekli smo da može nam soda bikarbona pomoći da se mi puno bolje i jednostavnije nosimo sa svakodnevnim fizičkim naporima ili recimo kod samih sportaša, jer može smanjiti razinu kiselosti u našim mišićima. Isto tako, ukoliko imate recimo problema sa gornjim dišnim putevima, pa imate recimo začepljeni nos, imate problema recimo sa grlom, i možete praviti specijalne vrste otopina od recimo sode bikarbone i vode koje možete recimo inhalirati ili zapravo stavljati u samu nosnicu ili grhjati u samom grlu. I ukoliko imate takvih vrsta problema, jedna od onih metoda je da za liječenje začepljenog nosa pomiješate 1/4 žličice sode bikarbone i 1/4 žličice soli u 200 ml tople vode. Upotrebite šprice za sami nos i lijepo laganim pritiskom ušpricajte vodu u jednu i drugu nosnicu i možete ovaj postupak ponoviti nekoliko puta, što vam iz ove perspektive itekako može pomoći. Dakle, ukoliko imate infekcije gornjih dišnih puteva, grkljenje, otopine i vode sode bikarbone ili uštrcavanje recimo nož i čišćenje, može vam naravno pomoći. Soda bikarbona radi svog sastava može prevenirati čak i zapravo poboljšati funkcioniranje vaših bubrega i smanjiti rizik od nastanka bubrežnih kamenaca. Vi ukoliko pravite recimo otopinu sode bikarbone sa vodom,
Ukoliko imate recimo gljivične infekcije na samom stopalu, negdje na vašoj koži, možete si toga tipa itekako pomoći. Isto tako, ako imate problema recimo sa opeklinama, imate problema sa recimo ubodima osa, pčela, komaraca i slično, dovoljno vam je da pomiješate recimo jednu malu žličicu vode, jednu malu žličicu sode bikarbone, promiješate, napravite pastu, nanesete na vaše oboljelo područje ili nekakav ugriz, držite recimo 5 do 10 minuta, isperete, situacija će već biti bolja. Ukoliko redovito koristite dakle sodu bikarbonu, možete čak liječiti infekcije mokraćnog sustava. To se događa kada bakterije uđu u mokraćnu cijev i počnu se razmnožavati u samom mjehuru. Kao obrana mokraćnog sustava ne uspije, u mokraćnom sustavu se razvijaju infekcije, a one se obično liječi antibioticima. Ono što možemo reći, učinci sode bikarbone uočeni su na ženama sa niskim simptomima infekcija mokraćnog sustava i ono što dakle definitivno može pomoći, dakle umjerena konzumacija sode bikarbone recimo i vode u svakodnevnoj perspektivi. Ukoliko imate blaže infekcije mokraćnog sustava, možete si pomoći iz ove perspektive. Vi ukoliko redovito koristite sodu bikarbonu, možete ubrzati zacjeljivanje čira na ustima. Ono što dakle za čira na ustima, nanesite pastu sode bikarbone više puta dnevno. Druga je mogućnost otopiti jednu žličicu sode bikarbone u pola žličice tople vode i isprati usta samom otopidom, ubrzavate zacjeljivanje čira na samim ustima. Isto tako postoje određene vrste perspektiva. Ukoliko imate neugodne mirise u vašem tijelu, recimo ispod pazuha ili negdje, isto tako vam je to jednostavno riješiti, napravite pastu od vode, sode bikarbone, nanesete na vaša mjesta, iste sekunde, naravno poslije toga isperete, imate puno bolju perspektivu smanjivanja ove šanse. Isto tako, postoje određene studije koje kažu čak da možemo umanjiti soda bikarbona simptome čak nakon kemoterapije. Jer ono što se zapravo događa, liječenje raka uzrokuje nuspojave koje se javljaju kada liječenje utječe na organe i zdrava tkiva. Neke od ovih nuspojava uključuje problema sa ustima i sa grlom. Soda bikarbona može pomoći u nekim od tih tretmana raka da djeluje učinkovitije. Postoje lijekovi za kemoterapiju koji trebaju alkalna stanja, dok drugi postaju toksični u kiselom sadržaju. A ako imate promjene grla ili usta, nakon nuspojava kemoterapije isperite usta sa mješavinom 1/4 žličice sode bikarbone sa jednom šalicom tople vode i osminom žličice male sole, isperite usta sa samom vodom, što je super perspektiva. Vi možete recimo konzumirati sodu bikarbonom ukoliko želite imati peeling za vaše lice. Isto tako napravite pastu od ravnomjernog unosa vode i sode bikarbone, nanesite na vaše lice, isperite, situacija će biti puno bolja. Ukoliko želite na potpuno prirodan način pomoći funkcioniranju vašeg vlastišta i kose, super vam je to jednostavno. Uzmete recimo standardni šampon koji koristite i u njega dodajte jednu malu žličicu sode bikarbone. Sve lijepo promiješajte, utrljajte u vašu kosu i isperite kao da je normalna perspektiva toga tipa. Soda bikarbona vam može pomoći u liječenju onih mitesera, akni i sličnih perspektiva sa kožom, isto jedan od onih pozitivnih situacija. Vi kada koristite sodu bikarbone možete čak ukloniti perut, pomiješate jednu malu žličicu sode bikarbone sa limunovim sokom, nanesite smjesu na vlastište i ostavite da stoji 3 minute prije ispiranja vode, ponovite tretman jednom tjedno. Pomaže u liječenju svrbeža i osipa, što je jako bitno za reći. Vodite mi naravno računa kada vi zapravo ne smijete konzumirati sodu bikarbonu. Prije svega, predugo konzumiranje sode bikarbone nikako vam nije preporučljivo. Normalna preporučena dnevna doza, ukoliko ste počeli konzumirati sodu bikarbonu, biti će vam maksimalno pola male žličice otopljeno recimo u 200 ml vode. Ako prođe recimo nekoliko dana, tjedan dana i vaša situacija recimo relativno u redu, vi možete pomalo pojačati tu dozu, ali da ne bude više od 1 do 1,5 male žličice sode bikarbone dnevno nikako. To govorimo za one osobe koje žele razmišljati o svome zdravlju. Isto tako, pošto u sodi bikarbon imamo prilično veliku količinu soli, svi koji imate problema sa visokim krvnim tlakom, pijete lijekove za visoki krvni tlak i sličnih vrsta tegoba, ne bi smjeli konzumirati jer smo rekli da prekomjerna razina soli u organizmu djeluje negativno na funkcioniranje srca, isto tako i na bubrega. Rekli smo, ukoliko imate blaže situacije vezane sa samim bubrezima, vi u nekim teorijama možete sebi pomoći sa umjerenim konzumiranjem sode bikarbona. Ukoliko previše koristite sodu bikarbonu, a imali ste nekakvih bubrežnih tegoba, to nikako ne smijete raditi. Isto tako, sodu bikarbonu ne smijete piti razređenu u vodi naglo i brzo.
to što veliki broj vas će raditi. Dakle, rastopite mi sodu bikarbonu u vodi i pomalo pijuckajte nekoliko minuta. Isto tako ne smijete konzumirati sodu bikarbonu recimo kada ste pretjerano siti, kako ne bi imali problema sa samim želucem. Isto tako možemo reći, ako imate edeme, bolesti jetre i ako ste recimo trudni ili dojite, morate se suzdržati od konzumacije sode bikarbone, i ako imate određene lijekove za recept, prije konzumacije lijekova morate se posavjetovati sa vašim liječnikom. Generalno se dakle razmišlja da ukoliko pijete lijekove da ne smijete konzumirati recimo 2 sata prije toga sodu bikarbonu, da ne bi utjecala na vaše lijekove i sl. Dakle, generalno razmišljamo da teške kronične bolesnike koji piju velike količine lijekova morate itekako voditi računa da li smijete konzumirati uopće sodu bikarbonu. Ukoliko niste svjesni, zapravo niste sigurni, posavjetujte se sa vašim liječnicima. Međutim, ako umjereno koristite, povremeno tijekom godine ove zdravstvene blagodati mogu biti prisutne svima vama, samo morate voditi računa o tome koliko uzimate.